Od srijede 1. ožujka Zaprešćani se mogu jeftinije voziti ZET-om, odnosno moći će kupiti karte od 4 kune i to na cijelom zaprešićkom području. Autobusni prijevoz i karte ZET-ovog prijevoza se mijenjaju. Riječ je o već znanoj temi koja se zove polusatna karta za 4 kune. Ono što je novost da ta pogodnost vrijedi i za građane Zaprešića. Pa prvo, dakle, čitavo područje grada Zaprešića, njegov urbani dio i sva njegova naselja unutar Zaprešića su u tom cjenom razredu druge zone od 4 kune. Dakle, sav ZET-ov prijevoz u okviru pola sata u Zaprešiću kao čitavom naselju je 4 kune. To će osjetno smanjiti cijenu odlaska u Zagreb kao i samu vožnju Zaprešića. Kada netko u Zaprešiću ili u Poljatnu ide prema Zagrebu, tada kod ulaza u autobus poništi prvu kartu od 4 kune. Kada dođe u područje grada Zagreba, dakle iza Jarka, prema pod susjedu, tada uzme drugu kartu i nju također poništi. To znači da je prijevoz po Zaprešiću i po Zagrebu sada i u smjeru prema Zagrebu 8 kuna, a do sada je pojedinačno bio 20 kuna iz Zaprešića, a 30 iz Kupljenova. Građani s ovim dogovorom više nego zadovoljni, a gradonačelnik je odgovorio na njihov upit o trajanju ovog ugovora sa ZET-om. Bravo, super, super. Ne može biti bolje. Pa dobro, ja kažem 4 kune je do... Potu se da 4 kune još do trga i do trga dođeš za 8 kuna, ovak je 20, jel? Ne, kaj drugo reći. Ali to se je predizborna kampanja. A to je u redu. Jer je glupo do, recimo, podsuseda 20 kuna bilo plaćati, jel? Želja i potreba da se upravo tim kategorijama građana olakša put u okviru pola sata. I drugo, bilo je i pitanje komentara kako dugo to vrijedi. Ovaj ugovor je potpisan do 31.12.2018. godine. Cijene radničkih i ostalih vrsta pokaza ostaju iste. Najbolji klub grada Zaprešića postao je najbolji u županiji. Kulački klub Zaprešić još je jednom priznat od jedne od najbogatijih hrvatskih regija što se sporta tiče. Trudimo se, treniramo, radimo, to je nekakav već kontinuitet zadnjih 10 godina, se osvajaju te nagrade. Evo, sretni smo, veseli, to nam je i, da, tako reći, obveza da još jače radimo, da još kvalitetnije radimo. I evo, sretni smo, veseli smo. Županija je prepoznala i naše najmlađe. Rukometašica Nika Horvat i tekvandoaš Marin Hlad dobitnici su priznanja za najbolje sportaše do 15 godina. Pa puno mi znači, to mi je jedna od najvećih nagrada koju sam dobio ove godine. Jako mi je drago što sam nagrađena za sam svoj trud i rad koji sam postigla tijekom ove godine svog treniranja rukometa i rukometa na pjesku. Viktor Romančuk dobio je priznanje za najboljeg sportskog djelatnika, a to je zaslužio zalaganjem u tekvando klubu Zaprešić koji okuplja velik broj mladih. Nagrada koja se dodjeljuje u jednoj zajednici koja okuplja preko 350.000 stanovnika, moram reći da je to stvarno wow. Najbolja sportašica drugu godinu zaredom je karatistica Ana Lenart, dok je najboljim sportašem proglašen brončani bacač diska s paraolimpijskih igara iz Rija Velimir Šandor. Ovo je stvarno velika čast mi, znači, ovakvu nagradu primiti od Zagrebačke županije, jer to je, mislim, prvi put možda uopće da je neko u Hrvatskoj dodijelio nekom iz redova osoba s invaliditetom, znači, redovnu nagradu za sportaša godine. Kako politika određuje koliko će se za sport odvajati u narednim godinama, prema Stjepanu Kožiću još je jednom poslan apel da se županijska sredstva namijenjena sportu dignu s 2 na 3%. Sigurno ovi... Prepuna gradska vijećnica svjedoči o važnosti ovakvih skupova u našem gradu. Zaprešićki poduzetnici itekako su imali koristi od ovog skupa u organizaciji poslovnog dnevnika. A uz razvoj poduzetništva u Zaprešiću, još dvije osnovne teme bile su decentralizacija i dobivanje sredstava iz EU fondova. Da se, evo, upoznamo sa nekim novim idejama što se tiče poslovanja u narednom razdoblju, da vidimo koje su benefiti novih zakona, novih propisa, kako bi se i mi koji se bavimo poduzetništvom lakše prilagodili tom novom stanju.
poduzetništvo na prvom mjestu. Znači, cijeli projekt je zapravo osmišljen da bude, da slavi na neki način promiče poduzetničke ideje i hrabrost da se ljudi upuštaju u biznise. Ulaganje sredstava iz EU fondova uvijek je goruća i aktualna tema. No Zaprešićki je gradonačelnik naglasio važnost komunikacije svih u sustavu te skladno funkcioniranje samog sustava. Počesto nije najteži problem gospodarstva i gospodarenja novci, vrlo često je to brzina i rješavanje birokratskih zavrzlama s jedne strane, te usuđen se reći politička stabilnost sustava koji garantira kroz politiku, dugotrajnu politiku kako poreznu, tako i oslu sigurnost oni koji novac dolaze ovdje ulagati. Zagrebački župan naglašava kako je bitno krenuti od lokalnih zajednica koje u sebi imaju potencijala za razvoj, a time i za boljitak samih općina pa i županije. U tome su ovakve radionice najefikasnije, zaključuje. Da se održe određene radionice, da se educira i da na neki način evo, im daju informacije kako što lakše, što bolje primijeniti u svojoj sredini i onda na taj način imati dobru firmu, dobar obrt. A onda kad to bude dobro za njih, bude dobro za općinu, grad, ali bude dobro i za Zagrebačku županiju. Drugi zaprišićki poslovni uzlet ponudio je tako lokalnim poduzetnicima nove uvide u način poslovanja, te dokazao svoju iznimnu korist na našem području. Općina Jakovlje dobila je pravomoćnu građevinsku dozvolu za izgradnju reciklažnog dvorišta u Kraljevom vrhu na području bivšeg saniranog odlagališta otpada. Uskoro se očekuje formalno raspisivanje natječaja. Fond za zaštitu okoliša će nam to sufinancirati sa 80%, a mi očekujemo da će vrijednost investicije biti negdje oko 2 milijuna kuna. Evo sad očekujemo formalno raspisivanje natječaja, prijavu i raspisivanje javne nabave za to. Dobra suradnja s braniteljskim udrugama na području općine potvrđena je kroz prihvaćanje prijedloga o osnivanju povjerenstva za branitelje. Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata dala je prijedlog općini Jakovlje da općinsko vijeće osnuje radno tijelo koje bi se zvalo povjerenstvo za branitelje i koje bi naravno raspravljalo o svim bitnim pitanjima koje se tiču braniteljske populacije u općini Jakovlje i na neki način bi bilo savjetodavno tijelo općinskog vijeća. Evo, dakle, mi smo taj prijedlog prihvatili. Isto tako dobili smo prijedlog da se dan općine Jakovlje 24. travnja proglasi danom hrvatskih branitelja općine Jakovlje i naravno prihvatili smo i taj prijedlog. Općinsko vijeće donijelo i protokol za obilježavanje obljetnica blagdana i proslava. Pa smo smatrali potrebnim da na neki način propišemo na koji način će čelnici općine Jakovlje, članovi općinskog vijeća, članovi mjesnih odbora sudjelovati u svim tim događanjima i na koji način će se to organizirati, pa da evo imamo, da tako kažem, nekakav vozni red kojeg se svi možemo pridržavati i znati što možemo očekivati od toga. Općina će također prilagoditi svoj plan gospodarenja otpadom novom zakonu donesenom u siječnju ove godine. Dječje igralište u centru općine Dubravica u fazi je izgradnje, a siguran kutak za igru mališana trebao bi biti gotov kroz mjesec dana. Ostalo nam je još urediti, posaditi hortikulturu, to urediti, postaviti sprave koje sad trenutno su u fazi nabave i eto, vjerujem da će već u proljeće naša djeca predškolske dobi i školske imati igralište gdje će moći u slobodno vrijeme se malo podružiti, dakle da se malo odmaknu od mobitela, laptopa i sličnih stvari, da budu malo na zraku i da roditelji ih mogu kontrolirati u ograđenom dijelu i bit će lakše svima. Male općine sa skromnim budžetom teško mogu ostvariti kapitalne projekte bez pomoći novca iz EU fondova. Općina Dubravica prepoznala je priliku te pripremila svu projektnu dokumentaciju za poduzetnički centar koja je predana u Ministarstvo poduzetništva i obrta. Kroz ovu godinu očekuju pozitivan odgovor kako bi se pristupilo radovima vrijednim 3 milijuna kuna. Zamišljeno je da ćemo tu imati 6 poslovnih jedinica sa sanitarnim čvorovima, naravno i sa svim popratnim stvarima i te prostore bi tada dali u korištenje našim OPG-ima, našim poduzetnicima, obrtnicima kojih imamo 30-ak na području općine, a naročito onima koji su tek u nekakvoj početnoj fazi, koji tek kreću u
posao, da im bude lakše, da oni će praktički plaćati samo nekakve režije, a ovaj ostali dio ćemo mi u vidu poticaja onda kao lokalna samouprava im pomoći. Jel? Još jedan projekt od kojeg očekuju pomoć iz EU fondova je izgradnja vinskog puta općine Dubravica u iznosu od 600.000 kuna. Ona se proteže kroz vinogradarski dio općine i tu ćemo onda poticati time i OPG-ce, znači poglavito ove vinogradare i voćare i tako da tu sagrade i nekakve objekte gdje bi onda oni sami mogli plasirati taj proizvod svoj kroz taj, znači lakše će biti pristup tom dijelu i tu bi onda oni normalno mogli taj proizvod na svom pragu prodavati. Svi ovi projekti zalog su za budućnost i pružaju nadu u popravak demografske slike općine Dubravica te poslovni uzlet poduzetnika ovog kraja. Darko Pavićević prvi je predstavljeni kandidat za gradonačelnika na nadolazećim lokalnim izborima. Potpredsjednik je Zaprešićkog ogranka HNS-a, a Zaprešićanima je vjerojatno poznatiji kao upravitelj uspješne mljekarsko-stočarske zadruge Proizvodi sela. No sada se odlučio okušati i u lokalnoj politici. Da, ja sam mogao doma sjediti, mogao sam otići u penziju, mogao sam gunžati, međutim nisam takav tip. Ja želim da mladi ljudi kojih ima u Zaprešiću popriličan broj, ne mislim to samo na moju djecu, za mene mladi ljudi, svi su mladi ljudi, da imaju perspektivu u ovom gradu. Pred punom vijećnicom Pavićević je predstavio svoju viziju grada Zaprešića. Temelj njegove vizije čine neiskorišteni prirodni i energetski potencijali. Prije svega, Pavićević smatra, treba potaknuti poljoprivrednu proizvodnju i domaće proizvođače. Mi moramo ove naše resurse koji jesu ovdje u okolici grada, govorim o poljoprivredi, staviti u funkciju. Grad koji za sebe ne proizvede dovoljno hrane u velikim problemima. Mi moramo voditi računa upravo o kvaliteta življenja, kvaliteti prehrane ovih građana. Ako nemamo kvalitetnu prehranu, imamo bolesne građane. Nadalje, Zaprešić treba iskoristiti i energetski potencijal za koji smatra da je budućnost ovoga grada. Sljedeća stvar, energetika. Da bi jedan grad živio, a mi imamo, hvala Bogu, resurse za to, trebamo se posvetiti upravo tom energetskom potencijalu. Imamo sunca dovoljno u godini, isto tako imamo toplu vodu ovdje na kojoj Zaprešić leži, ali ništa još nismo učinili da tu toplu vodu stavimo u funkciju, da imamo jeftiniji i taj energetski potencijal da stavimo u funkciju. Ne? Imamo mogućnosti proizvoditi pelete. Zaprešić ima šume i okruženje oko Zaprešića je šumovito. To je nešto što je budućnost, što moramo pokrenuti. Tu su nam radna mjesta. Unatoč tome što HNS trenutno nema ni jednog vijećnika u gradskom vijeću, Pavićević je optimističan oko izborne utrke. Pred njim su sad razgovori s drugim strankama i nezavisnim kandidatima, a potom uvjerenje i formiranje gradskog izbornog bloka. Posljednjih dana u Zaprešiću sve same tribine i seminari o poduzetništvu. Nakon prošlotjednog poslovnog uzleta, naš je grad ugostio i drugi obrtnički forum, čije su glavne teme uključivale ugostiteljstvo i PDV, tradiciju obrtničkih djelatnosti te nadolazeći Zagrebački obrtnički sajam. Prije svega smo željeli da se okupimo, da u godinu dana malo izanaliziramo što se dogodilo, da li oni zaključci koji smo donijeli na tom prvom forumu su ispunjeni ili dijelom. Ali smo željeli također i da određene druge teme, prije svega da promoviramo i određene predstavimo projekte za ovu godinu, 2017, ono što smo kroz proračun osigurali. Gradonačelnik naglašava da je dobra komunikacija i zajedništvo preduvjet razvoja u našemu kraju, te da upravo tome treba težiti. Sve obrtničke institucije zajedničkim snagama moraju nastojati promovirati tu djelatnost. Zaprešić kraj je po tome poznat. Udruženje obrtnika je na neki način žila kucavica za zaprešićko obrtništvo i obrtništvo čitavog kraja. Na to smo i ponosni u ovome našem gradu, a zajedničkim mjerama učinit ćemo da u vrijeme koje slijedi to bude i bolje. Nažalost, što se tiče Zagrebačke županije, statistike su još uvijek većinom porazne. No to ne znači da je situacija bezizlazna, niti da bi obrtništvo trebalo smatrati neprofitnim sektorom. Što se tiče obrtništva na području županije, moram reći da još nije zaustavljen pad, usporen je,
ovog, i nadamo se da će možda tijekom ove 2017. zapravo doći u nekakvu ravnotežu, da će biti isti broj otvorenih i zatvorenih obrta, znači da idemo u nekakav lagani plus. Će obrtnik mora raditi, ako obrtnik ne radi, onda niko nema koristi od toga, naravno, nema ni obrtnik. Nikome nije u cilju da se obrti zatvaraju. Svima bi trebalo biti u cilju da obrti rade, da se razvijaju i da bude što više obrtnika i ostalih poslovnih subjekata. Uz ovakve tribine, te obrtničke sajmove i događanja, očito je da se nastoji obrtništvo održati iznad površine, bar što se tiče Zagrebačke županije. Nova soba vrtićke grupe Žabice nakon više mjesečne akcije spremna je na korištenje. Novi namještaj i brojne nove igračke izmamile su dječje osmijehe. Dobili smo nove igračke i nove romare. Kako ti se sviđa? Lijepo. Ovo mi je najljepše nego staro. A igračke nove i krunu. Kakva ti je ova nova soba u odnosu na prošlu? A volim ju, ova i dobra je. Hoćete se ovdje sad puno više igrat nego u prošloj? Kutak! Stara soba bila je zapuštena, a djeci su nedostajale brojne stvari, pa je inicijativom Laga Sava pokrenuta velika akcija opremanja sobe. Cijeli projekt naišao je na veliki odaziv lokalnih donatora, koji su pomogli djeci da vrtićke dane od sad provode u ljepšem okruženju. Sudjelovalo je zaista dosta donatora, mi smo se čak i iznenadili, ipak je ovo jedno mala općina, mala jedinica lokalne samouprave i ovo je zapravo bila jedna ta mala akcija da pomognemo vrtiću opremiti ovu sobu. Kao što ste mogli vidjeti, skupljen je namještaj u vrijednosti 25.000 kuna, namještaja i radova. Ostalo do 50.000 kuna dao je iz financijskih sredstava vrtić, tako da evo, ova soba je sada opremljena i sada možemo krenuti u neke nove pothvate i u nekakve nove akcije. Osim što će im od sad biti puno ljepše u vrtiću, ravnateljica vrtića Maslačak naglašava i kako će djeca iz ove akcije moći puno naučiti. Djeci to puno znači ako djeca odrastaju u jednom okruženju koje je poticajno, koje je uredno, koje zapravo nudi neka novu mogućnost istraživanja i dijeljenja i shvaćanja da su nešto primili pa to onda mogu dalje i dijeliti. Smatram da djeluje na više segmenata njihovog razvoja. Znači ne samo što će razvijati spoznajni razvoj, nego će zapravo jačati se i u onom moralnom pogledu i znati nešto primiti pa onda i dijeliti. Nova soba bez sumnje veselit će još mnoge generacije djece koja će proći kroz ovaj najstariji brdovečki vrtić. Uređenjem kuća Krulce iz derutne stare kuće pretvorila u pravu marijagoričku ljepoticu. Uz vinoteku i zavičajni muzej u njoj je svoje mjesto pronašla i nova knjižnica u kojoj će nešto za sebe moći pronaći sve generacije mještana. Doista za sve generacije, od onih najmlađih od vrtićke dobi pa do najstarije populacije naših umirovljenika, svi će moći i koristiti te prostore, naći za sebe neku zanimaciju, pogotovo za mlade smo, iako ja sam pobornik protiv toga što se tiče kompjutera, ali evo i oni će naći svoje mjesto. Opremili smo i sa 6 novih kompjutera, znači to je već itekakav pomak. Pa naravno, svi mještani, ja mislim, to očekuju s veseljem, tako da se svi veselimo i mislim da će na trgu sada biti povelika gužva oko knjižnice. Usprkos problemima s papirologijom koji su odužili njeno dovršenje, svečano otvaranje knjižnice očekuje se uskoro. Ja bih se usudila reći negdje oko Uskrsa mislimo to otvoriti. Jer smo imali malo problema sa papirologijom, tamo dok doneseš jednu odluku na općinskom vijeću, već se zakon promijeni pa moraš ponovo mijenjati. Tak. Ali evo, trajalo je i mislim da na zadovoljavajući način i svih mještana i pogotovo naših najmlađih da smo to uspjeli privesti kraju. U narednih nekoliko tjedana KUD Skubidan održavat će radionice na kojima će prezentirati prikupljene stare fotografije općina. To će biti jedna radionica edukativna gdje će moći svaki vidjeti kak je nekad Marija Gorica i ovo mjesta, svih 10 mjesta koje pripada Mariji Gorici, kak je to izgledalo nekad davno u crnoj bijeloj tehnici, a kak i danas izgleda.
Ako i vi želite sudjelovati u radionicama, prva radionica se održava danas, 3. ožujka, od 19 do 21 sat. Jezero Zajarki u sebi krije mnogo opasnosti, što za kupače, a što za samu riblju populaciju. Radi se o ostacima sajli i željeza preostalih od eksploatacije pjeska iz jezera, za koje se zakačio veliki broj ribičkih flakseva i špaga. I ovom problemu bi trebalo pristupiti mnogo ozbiljnije i na neki način pokušati djelomično ići i sanirati to i te prepreke vaditi van, čistiti, sve dok se to ne osposobi da to bude normalni izlov. Nadalje, mi želimo biti društveno korisni zajednici našoj i ova akcija je upravo radi toga. Naime, ovdje se ljudi također kupaju jako puno, puno je špage, sajli i svega i ovo je velika opasnost za kupače. Naime, i ovi članovi Ronilačkog kluba su članovi naše udruge Hrvatskih dragovoljaca, pa evo mi nešto želimo napraviti za širu, korisno za širu društvenu zajednicu. Ovaj problem se treba što prije sanirati, jer ovo popularno jezero, među domaćim kao i stranim ribičima, godišnje posjeti njih oko 4000. Došli smo do jedne odluke da se pomogne športsko-ribolovnom društvu i da se pokuša prvo detektirati podvodnim snimanjem gdje su te prepreke, kojeg su obima, na koji način to sanirati i kako prići daljnjem postupku odstranjivanja. U prvoj fazi čišćenja potrebno je prvo locirati i snimiti sva opasna mjesta u jezeru. U suradnji sa gradskim ogrankom udruge Hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata grada Zaprešića i ŠRD Šaran, danas ćemo napraviti snimanje da vidimo kakva je situacija najprije, a dalje po projektu onda ćemo na temelju tih snimaka izvršiti čišćenje jezera, nabavku opreme, strojeva i svega onog što će biti potrebno. Završetkom ovog projekta Zajarki će sigurno postati još ljepši i sigurniji, kako za svoje stanovnike, tako i za sve Zaprešćane, ali i goste. Za Zaprešić, to jest njegove umirovljenike, popevali su i zasvirali Udruga amatera pjevača Kupljenovo, Kut Pojatno, Hrvatsko pjevačko društvo Jelačić, Tamburaški zbor Gaj i posebni gosti, Zavičajno društvo Sinac. Veliku dvoranu ispunio je veliki broj posjetitelja koji nisu sakrivali oduševljenje. Pa da, bilo je dobro, jako lijepo i dosta je trajalo tako. Jako dobro, jako dobro. Stvarno, ni zadovoljna sam što sam uopće došla. Vrlo rijetko, ali bilo je jako lijepo. Posebni gosti bili su članovi Zavičajnog društva Sinac, najstarijeg društva Ličina u Zagrebu koje je oduševila ljubav naših građana prema kulturi. Jako smo bili i uzbuđeni kad smo vidjeli kako se puni dvorana, kako to jako puno Zaprešićanaca drži do kulture i do svojih koncerata koje priređuje grad i njihovi umirovljenici, i bilo je ne samo puno umirovljenika nego i svih generacija od djece do odraslih. Jako smo bili uzbuđeni kad smo istupili na scenu, a tek kad smo dobili odaziv i lijepi pljesak, naravno, bilo nam jako drago i veličanstveno. Vidjeli ste neobičajeno u ovoj dvorani 350 do 400 ljudi. Znači, ne treba narodu puno, samo ga treba znati na vrijeme pozvat i tamo dat mu ono što narod traži. A to nije puno, to je toliko malo. A narod je ovim događanjem dobio i puno više no što je tražio. Večer ispunjenu glazbom i druženjem. Nakon primopredaje općinskih ključeva, vlast u općini Dubravica preuzela je Fašnička Republika Bobovec. Na taj način nastavili su ovu dugogodišnju tradiciju u njihovom mjestu.
znači organizator je dobrovoljno vatrogasno društvo Bobovec. Do danas još nismo nikada prekinuli tu tradiciju, znači od prvog dana kako smo krenuli svake godine se to održava, znači evo 54 godine za redom. I mislim da će ove godine biti najviše, najbolje mačkari možda do sad. I očekivam pobijediti koji svake godine. Iz Kalcruja sam i rođena tam i prekrasno, svaki put dolazim u Sim. Moja mama je iz Bobovca i zbog toga dolazimo i to je prekrasno. U Jakovlju je maskirana povorka obišla cijelu općinu da bi na kraju sve okrunili suđenjem fašniku kojem nije bilo spasa. Čujte, trudili smo se, ali izgleda nedovoljno, ipak je imel dosta grijeha i nažalost prosudili smo. I to spaljivanjem, kaj je najgorije moguće biti. Da je bio predsjednik Jugoslavije, pa je na tome bio i predsjednik Hrvatske države. I sad je došao u Jakovlje da nam pošemeri neke naše ovoga planove koje imamo za izgradnju društva, za izgradnju ove naše lijepe i dragoga Jakovlja. Pa po meni je bilo pravedno suđenje jer je ipak optužnica bila jaka i kriv je bio u svakom slučaju. Maškare su i ove godine razveselile ljude našeg kraja koji su uz pjesmu i smijeh potisnuli svakodnevne brige i probleme.